Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturni razgovor. Večeras onako freško, što bi se reklo ispod čekića. Baš razgovor s povodom kultura u gradu koji se budi, znate sami na što mislim, jer puno puta smo rekli kako je godina jako teška i za nas, što više godina i nešto više, a posebice za kulturu, za umjetnost. Nekako nastojalo se sve održavati na životu, ali sada je kao živnulo. A posebno mi je drago, rekla sam, imamo razgovor s povodom jer smo baš freški. Tu netom je i za nas veliko otvorenje prekrasne izložbe čija je glavna protagonistica naša večerašnja gošća Dubrovkinja sa zagrebačkom adresom. Nikolina Šimunović, akademska slikarica, dobar večer, dobro mi došli. Dobar večer vama i vašim gledateljima i hvala vam što ste me pozvali. Ma kako ne bismo iskoristili tu priliku, prvo što ste došli iz Zagreba u grad, drugo što ste odlučili u svome gradu profestižati i proslaviti 20 godina karijere. Izložba je sva nekako na pravom prvom mjestu u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Donijeli ste ili vi nama ili smo vas dočekali s lijepim vremenom i sve se nekako posložilo. Kako se je stvaralo i kako je uopće došlo do ove suradnje? Pa da, evo, izložba je otvorena i baš je bila jedna predivna večer, prava dubrovačka večer, kako bi rekli, još sam pod dojmom. Kada sam uvrštena u program Umjetničke galerije Dubrovnik, intenzivno sam stvarala, promišljala, jer je to jedan predivan prostor, a ujedno jako zahtjevan. Tako da sam se upustila u velike formate, što do sada nisam radila. Sve ono što se godinama kuhalo, to sam sada baš prenijela i na platno i na skulpture od stakla. I drago mi da sam to baš predstavila u svom rodnom gradu. Jeste li zazirali od upravo tog predstavljanja u svom rodnom gradu od dubrovačke publike? Ili vas bilo malo strano? Pa uvijek mi je to trema, pozitivna trema. Da. Više nego negdje drugo, naravno. Ali čini mi se da je reakcija izvrsna. Da, jako su lijepe reakcije i baš dobar osjećaj. Evo. Koliko dugo ste stvarali? Vratit ćemo se na koliko dugo ste stvarali. Ja se ispričavam, ali čini mi se da bi vas htjela pitati jako puno pitanja. Jer me prvo oduševila boja. Dakle, naziv je neobičan izložbe. Da. Zašto i kako ste se odlučili? Naziv je lapis lazuli, to je plavi dragi kamen. A kako se kroz sve moje radove provlači plava boja, od skulptura do platana, kroz sve što radim uvijek završim na plavoj, tako da je nije mogao niko drugi naziv nego lapis lazuli. Ali vidim, prilagodili ste to da ste prilagodili studio iza lapis samo lazuli. Za vas. Debota sam se i obukla u plavo jer ne biste vjerovali, ali to je moja najdraža boja, tako da sve njene nijanse apsolutno obožavam. Ponavno bi da ste vi odlučili ipak kad ste krenuli iz naše umjetničke škole, pretpostavljam, i o tome ćemo, da ste odlučili ponijeti komadić plavog neba da, i mora. Naravno, pa to je vjerojatno u meni, tako da to nesvjesno izlazi na platno, jednostavno to, ne bježimo te plave, moja boja. Baš sam vas htjela pitati, bez obzira na tu plavu koja dominira naravno u vašim dijelima, koja je vaša boja, ali sve ste mi odgovorili i baš mi je drago da smo na tu nekoj istoj relaciji, ako ništa, onda zbog boja. Pitala sam vas koliko je dugo nastajala nekako, je li ova godina za nama koja je stvarno teška bila i nametnuta je mnogima izolacija, posebice umjetnicima različitih dakle, branši. Međutim, pretpostavljam da je vama izolacija jedan prirodan... Da, to, meni je to prirodno stanje, tako da evo, stvorila sam posljednje 3 godine, ali intenzivno tih godinu dana. Ta izolacija i to nezahvalno vrijeme sam iskoristila maksimalno, tako da sam se odmakla od svih loših vijesti i naručila sam metre i metre platne, zatvorila se u atelje, tako da sve ono što se kuhalo i o čemu sam razmišljala, zapisivala, vodila dnevnik, na kraju to izložba dnevničkog karaktera sam evo ostvarila. Tako da mislim da sam iskoristila najbolji mogući način. Jako mi je drago. Znate, ono, već nekako uvijek u nečemu i u nekoj lošoj situaciji nekako uvijek se nešto dobro iskristalizira. Da. Ne možemo od toga pobjeći. Naravno da bismo voljeli da nismo u nekoj lošoj situaciji, posebice ne u ovakvoj kakva je zadesila cijeli svijet, jer se to baš na umjetnost i na kulturu jako loše reflektira, da ne govorimo o životu. Mislim, nama je to prirodno stanje. Da. Samo evo što sam sad imala puno više vremena nego inače od svih ostalih obaveza, tako da, evo, rezultat je sad tu. Rezultat je divan. 20 godina
karijere, 20 godina rada i djelovanja. Djeluje mi kad vas gledam ovako nemoguće. 20 mi zvuči ono previše. Da. Pa je li moguće? Da, djeluje mi kao da je jučer bilo. Da, to od zadnje izložbe je prošlo, od prve u stvari izložbe, dok sam bila na četvrtoj godini akademije, u prošle 20 godina, da. Nevjerojatno. A sve je krenulo u stvari iz našeg, ja često u razgovorima, posebice s glazbenicima, kažem kako je naša umjetnička škola Luke Srkočevića, jer je prvenstveno vezuju uz glazbu, rasadnih, mladih, nadarenih ljudi, ali umjetnika svake vrste. Tako ste vi završili, to se zvao vjerojatno slikarsko, dizajners. Kako se zvao ovo taj smjer? Da, slikarski dizajner. Da, mi smo prva generacija baš bili. Predivno jedno sjećanje, da. Svako me preporučila tu srednju školu, baš je... Preporučite, da, čini mi se da treba malo da, motivirati. Da, treba malo motivirati, da, djecu vezano za umjetničku školu. Je li lako bio, je li lak ili težak bio put tih 20 godina? Kako biste se referirali sada? Nije lako biti umjetnik? Pa nije, to je moj poziv, to je neko moje prirodno stanje. Mislim, ja bez toga jednostavno ne mogu. Nikako. Sve ne, da, ali sve teče u stvari svojim tijekom kako treba biti. To mi je drago čuti. Da, i jako mi je drago čuti to što ste rekli, to je moj poziv. Jer uistinu to ne može biti posao. Da, ni to u kom gledam pogledu. Da. Poziv, da. Mada radim i u osnovnoj školi kao profesor, da, likovne kulture i bavim se uređenjem interijera, tako da sve to nekako uskladim. Svestrana osoba, o svemu ćemo o tome pomalo. Da. Ajmo se još malo zadržati na izložbi koja je stvarno fascinantna, posebice u preliminarnom razgovoru ste mi rekli kad ste krenuli pripremati sve, dakle, za donijeti, jer naša umjetnička galerija je divna, ali prostor koji zahtjeva velika djela, velika platna i stvarno idealna. Mislim da to plavetnilo će biti prekrasno za zaroniti u njega točno na onoj poziciji. Kako ste stvarali, dakle, vi imate tu sreću da imate prostor, imate atelijer da, koji možete raditi. Imam, ali sad evo kada gledam, kada se sve to postavilo, pa gdje je to sve stalo? Da, to je stvarno jedan veliki projekt i ta ogromna platna. Eto, ne znam kako sam to sve uspjela stvarno sada kada gledam, gdje ću ih vratiti kada završi izlaš. Koliko dijela? To je u stvari 50-ak radova. 50-ak radova? Da. Sada govorim, dakle, slikarski radovi, ali rekli ste ima tu i skulptura, kakvih? Evo, pustila sam se, to mi je dugo bila želja i san u medij stakla. Inače, skulptura mi nije nešto strano. To sam radila i za vrijeme studija. Čak je moja klasa izgledala kao da sam kipar, a ne slikar, jer sve je bilo u gipsu. A to staklo me baš privlačilo i evo sada sam napokon uspjela to realizirati. Radila sam te male skulpture od stakla, u stvari mogu reći, tek sam onako zagrebala po površini, jer to je stvarno jedan prekrasan medij i pruža bezbroj mogućnosti, tako da se veselim s tim nastaviti. O, tko zna što nas još čeka za 25, 30 i tako dalje obilježavanja. Vrlo su česte u posljednje vrijeme, točnije česte, jesu koketiranja sa različitim instalacijama u umjetnosti i jedan sasvim drugčiji pogled na sve što nas okružuje kada je umjetnost u pitanju. Koliko je to vama blisko ili strano? Pa to mi je isto sad nešto novo što sam se upustila. Izložila sam jednu instalaciju, mogu reći mobil, koju stvari i s posjetiteljima. Posjetitelji mogu se s njim suživiti i osjetiti tu energiju i pokret. Tako znači, da su kao da urana u neku novu dimenziju stvorena. Ne znam kako bi to opisala, da. Nevjerojatno. Da. Znači, puno toga, kad kažemo akademska slikarica, međutim, Nikolina Šimunović je puno više od samo, nemojte me krivo shvatiti, slikarice. Dakle, ne zazirete od izazova, od nekih novih mogućnosti. Pa volim eksperimentirati, istraživati nešto novo. Tako da volim sve te materijale isprobati, kombinirati. Pa jednostavno da. to kamo me vas uči, odvede. Da. A posebno ako ste maštoviti i kreativni i kada sve to stavite plavu boju, to je prekrasno. Moram to nekako podlačiti jer me to fascinira. Kada smo razgovarali, opet se nekako vraćam u taj preliminarni razgovor i gledajući vaš katalog, koji sam mogla naravno ovdje staviti i pokazati svima, ali eto, zaboravih.
Rekli ste da, točno došli smo do spoznaje kako jako dugo traje proces nastanka vaših radova, jer radite sa različitim tehnikama. Da, da, da. O čemu je riječ? Pa kombiniram te razne tehnike, prošivam platno, zanima me taj sistem građenja i konstruiranja prostora slike. Neke jednostavno ispljenem u dahu, a neke kao da pričaju drugim jezikom pa ih ostavim pa se vratim. Tako da je to stvarno jedan dugotrajan proces. Dakle, osnova je kolaž, je li da, tako? Da, kolaž se provlači kroz sve moje radove. Uvijek? Da, uvijek. Da. Mislim, jako je zanimljivo i lijepo. Međutim, kada vidim vaš rad na blic što sam pogledala, djeluje mi strahovito zahtjevno, jer čini mi se kao da nekoliko slika biste mogli stvoriti koliko vi na jednoj se dajete i koliko u stvari je na nekoliko načina doživljavate, u stvari pružate različite doživljaje kroz različite tehnike. Pa bit nam je taj tekstura i volim taj papir pod prstima, rezuckanje, lijepljenje. To me, u stvari, radim ono što me veseli i raduje. E to tom, dijete tom trenutku, u vama, se ostalo. Tako, jednostavno što kada uđem u atelje, kada se zatvorim i radim što u tom trenutku mi Koliko dođe. Znate provesti vremena u ateljeju? Jeste li... Pa idem svaki dan, to sam sebi onako zacrtala. Ne mogu reći da nije slikarstvo kao disciplina, ali jednostavno trebate imati. Jer to je, treba biti kontinuirani rad. Neka znam provesti cijeli dan, kako mogu, s obzirom na druge obveze, rado bi cijeli. Ali svaki dan sam barem 2 sata. 2 sata sam sigurna, sve ostalo mi je. Ali prođe bi kao 5 minuta, iskreno, ono, sajme, zar već? E pa sad kad smo kod tih minuta i ovaj prvi dio razgovora je proletio kao tih 5 minuta. Baš tako. Tako da počnemo na mali kratki predah, ali mi je baš drago da smo s ovom mišlju došli do njega, jer lijepo je imati nekih svojih 5 minuta i neki svoj svijet. Yes. A to vi zasigurno imate u svom ateljeju, svoje radove. Idemo se kratko odmoriti. Poštovani gledatelji, svakako ostanite uz nas, ubrzo smo natrag. Ponovno smo natrag, poštovani gledatelji, emisija Kulturni razgovor, vaša i naša večerašnja gošća, akademska slikarica Nikolina Šimunović, Dubrovkinja, moramo to naglasiti, sa zagrebačkom adresom, koja je ponijela more sa sobom, pa nam ga vratila u brojnim radovima u prekrasnoj izložbi netom otvorenoj u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Stvarno vjerujem da ste uživali u svakom trenutku, jer je divan prostor, divna taraca, divan pogled, inspiracija samo od sebe. Još onda kada u to smjestite svoja dijela, svoje radove, vjerujem da vam je srce na mjestu. Je, ali da bi bilo, trebalo je raditi. Pretpostavljam da je iza vas jedna onako mala, ali vrijedna ekipa, tim koji zasigurno zaslužuje i pokoju riječ. Da, iza toga stoji cijeli jedan tim ljudi kojima se ovom prilikom i zahvalila. Od tima Umjetničke galerije Dubrovnik pod vodstvom ravnatelja Tonka Smokvine do kustosice Anite Russo. Zatim bi se isto zahvalila Petri Horvatović, koja mi je poslovna suradnica, a ujedno i prijateljica koja je stvarno razmišljala o svakom detalju. Tako da sam stvarno imala sjajan tim da sve to tako izgleda. Iza toga su svi oni, to je njihov rad, ne samo moj. Jako je važno imati ono, kako bi netko rekao, neću ga mijenjati, što bi rekli, mali krug, ali velikih ljudi koji će biti oko vas i uz vas, jer naravno da ste vi kao umjetnica dali najveći obol i radili, spremali, pripremljali koliko, 3 godine, je li da, tako? Posljednje tri godine, posljednju u izolaciji, što nametnutoj, što svojoj, odabranoj. Ali naravno bez dobrih ljudi, vrijednih ljudi, onih koji u stvari prepoznaju kakva je to Nikolina, tko je Nikolina Šimunović i kako bi se željela predstaviti, teško da bi sve ovako dobro bilo, teško da bi osmijeh bio na vašem licu. Da. Koliko je važan odabir kustosa, u vašem slučaju kustosice? Pa jako je bitno, jer baš Anita Russo je pratila cijeli taj proces i u ateljeju dok se stvaralo i na kraju kad se sve to zaokružilo jednu cjelinu, jako je bitno. Da. To moram priznati. Pitam vas jer mnogi su umjetnici rekli da je jako, jako važno imati nekoga tko će sa odmakom vidjeti i prepoznati kako bi osoba se trebala predstaviti. Tako da velika podrška i
Baš lijepo, da. Lijepo je znati, lijepo je to znati. Nikolina, u jednom ste mi trenutku u prvom dijelu razgovora rekli da ste, tako reći, na puno frontova. Niste tim riječima, ali da, od svega do svega imate puno zanimacija i interesa. Ali je nekako, čini mi se, i kod mnogih akademskih slikara, bar u jednom dijelu njihovog života, jako važan pedagoški rad. Kako ste vi započeli s time i koliko ste zadovoljni? Je li to osnovna, srednja? U osnovnoj školi. Radim u osnovnoj školi Grofa Janka Draškovićevo već 15 godina. Pa lijepo. Da. pa lijepo je raditi s djecom. Lijepo im je prenijeti taj osjećaj za stvaranje, ljubav prema stvaranju. Koliko vi njima dajete, oni, vjerujte mi, duplo vraćaju. Tako da mi je drago da sam dio tog njihovog i odrastanja procesa i stvaranja i prenošenja ljubavi prema stvaranju. To je jako lijepo čuti. Moram vas pitati, jer nerijetko čujemo kako, a tu temu volim provući kroz razgovore, kako se predmeti u školi poput glazbenog, likovnog, pa i tjelesnog, nažalost, svode na minimalnu brojku te satnice. I to je nešto kao, hajde, ono, za podignuti ocjenu, prosjek, a de facto su predmeti koji je prava škola života, da, koji nas nekako izgrađuju za život. Pa to njima je jako bitno. Bilo bi lijepo da imaju više sati, jer je to njima i opuštajuće, ta kreativnost. Šteta, evo, možda, nadam se da će možda biti koji promijen. Sat. Da, da, treba li više, puno više da, ulagati? Puno više bi se trebalo ulagati. A imamo puno nadarene mladosti koju te samo treba pravilno usmjeriti. Baš vjerujem tako da i vi na tome radite. 20 godina je iza vas. Koje ste faze prošli? Kako biste ih ocijenili? Vjerujem da je bilo mijena i možda traženja na kraju krajeva. Pa cijelo vrijeme je to neko traženje. Nisam ja, ne mogu reći da nisam ja nikad zadovoljna. Uvijek nešto tražim da... Novo me vuče, istražim, ko da sam u nekom laboratoriju. Aha. Tako da ima dosta, kroz sve se provlači inače kolaž, ali mijenjam te materijale, volim mijenjati medije. Tako da je vječno... Dobro, vječno istraživanje da. I borba, izazovi. To mi je jako drago čuti, jer pretpostavljam da ne bi bilo dobro za nekog umjetnika da se nekako dovede u situaciju da je, kako ono kaže, da se ne miče, da je možda nedosadno, ali da je neka ustaljenost, navika. Umjetnost to nikako ne bi smjela, ona bi morala stalno nešto propitivati, držati da, nas. Da, uvijek se nešto propitujem, tražim, tako da to me veseli u stvari. Vidim kako ste opušteni. U stvari mislim da polako dolazi opuštanje nakon izložbe kod vas. Skroz sam se opustila sada. Sada je skroz opuštanje. Rekli ste mi da je vaša boja plava, to smo shvatili. Ali koliko je važno u svemu danas, naravno vi i u Zagrebu, vjerujem, puno toga više i vidite i čujete i doživite. Iako ne možemo reći da se nećemo pohvaliti u Dubrovniku svime što imamo. Ali koliko je u stvari važno biti različit, koliko je to teško, koliko je to potrebno? Mislim, teško je, da. Nije jednostavno pronaći ono nešto što će... I ne tražim nešto da je... Jednostavno radim što meni dođe. Ne opterećujem se da budem različita od drugih. Jednostavno možda što ja želim biti da svoja. Svoja. Da okrenuta sam sebi, uđem u atelje. Ne opterećujem se s tim stvarima, nego... Kad smo kod opterećivanja, evo, i to smo razgovarali. Mi smo sve, znate, dragi naši gledatelji, malo preliminarno onako prošle, ali dotakli smo se tog našeg famoznog dubrovačkog kolorita. To je jednostavno nešto neminovno. To se, dubrovni kolorit je jedno te isto, devoto. Ali koliko je teško od toga? Jeste li uopće pokušavali se odmaknuti ili ovo plavetnilo, taj dio koji pa veze? Čak sam i probala, ali jednostavno to nosim u sebi, valjda sam upila i tokom djetinjstva i to jednostavno izlazi. Tako da, možda nije ni potrebno. Nesvjesno, to je sve nije planirano. Kada ste sazrijevali, evo, počevši u školi, umjetničkoj školi Luke Svrkočevića, pretpostavljam da ste imali neke svoje uzore, a naravno i profesore koji su vas usmjeravali prepoznajući vašu nadarenost, vaš talent, vaše preference, vaše neke, nešto u čemu ste bolji i lošiji. Da. Kako ste, tko vam je bio u stvari taj vodič?
Pa u sazrijevanje, odrastanje, kroz školovanje ti su se uzori mijenjali. Da. Ali baš mi je, evo, na likovnoj akademiji mogu istaknuti mog profesora Zlatka Kesera koji imao veliki utjecaj na mene. A sad, evo, u zadnje vrijeme potpuno sam se okrenula sebi. Što u stvari, to je taj dio procesa i sazrijevanja. Nakon 20 godina, pretpostavljam. Da, ljubi vrijeme. Ljubi vrijeme. Ali kolaž ostaje. Čini kolaž mi se da je praktik. Ta kolaž, ono dijete, to mi je fenomenalno. Jer to je ono prvo u stvari što dobijemo. Dakle, kolaž, boje, nožice. Da, to se ljubavaju djeci doma. Nama je cijeli stan isto tako. Sve je u papirima, kolaž. I oni strickaju. Vi živite umjetnost. Koliko su vam drage strane poznate radionice, koliko je to dobar način kako bi se doprlo, naravno, do onih koji imaju, odnosno imaju u sebi tu umjetnost, ali samo trebaju, također, trebaju nekoga ko će im pokazati i usmjeriti. Da, potaknuti i usmjeriti. Pa baš kad smo kod toga, volim i svaku izložbu koju izlažem da bude popraćena i radionicama, tako da će biti Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Tijekom izložbe ćemo održati i likovnu radionicu za djecu, što se posebno veselim. Ajme, divno, da. Baš mi je drago. Oprostite da ih upoznam sa svojim radom, da prođemo izložbu i nakon toga je radionica. Jako lijepo, jer Umjetnička galerija Dubrovnik je, naravno, do situacije koja nas je prošle godine zadesila, imala redovito upravo te radionice sa djecom i redovito su iznjedrile odlične mlade umjetnike. Nevjerojatno, koje bogatstvo mi imamo. Da, treba ih poticati, to je rezultat. Je li vaša djeca imaju tako nešto u sebi? Prepoznajete li? Mislim da imaju. Treba to tako reći. Možemo li nešto reći vezano, dakle, govorimo u okvirima Lijepe nam naše, Dubrovnika, Zagreba, općenito, dakle, ali Nikolina Šimunović i Preko granica iskustva. Pa evo sad, nakon Dubrovnika izložba će biti u Zagrebu u rujnu. Jedan dio izložbe, jedan dio. A planira se i Preko granica, ali evo dok ne bude nezgodno je vrijeme, dok sve ne bude realizirano, obavijestit ću vas na vrijeme. Dobro, dobro. A jeste li do sada imali kakvih iskustava sa izložbama koje su vam lijepe? Imala sam skupnu izložbu. Imala sam prije par godine u New Yorku jednu skupnu, u Pragu. Ni manje ni više. Da, u Pragu, u Italiji sam isto, u Ferrari. Onako je bilo poprilično da izložbi. Jako mi je drago to čuti, moram priznati, baš mi je jako drago. Nismo rekli jednu ključnu stvar, dragi naši gledatelji, moramo znati do kada nam je izložba u Umjetničkoj galeriji otvorena. Izložba će biti otvorena do 18. srpnja. Do 18. srpnja. 18. srpnja. E dobro, sasvim dovoljno vremena, lipanj, samo što nam nije došao, cijeli lipanj i pola srpnja, dovoljno vremena da se posjeti Umjetnička galerija Dubrovnik. Nikolina, mi smo malo pomalo, ali sasvim sigurno skoro pa došli do kraja našeg malog razgovora. Znam da je jako puno toga trebalo prekoportati za otvoriti izložbu. Znam da je to bilo u nekim trenucima jako teško. Jeste li zadovoljni, je li ispunilo vaše očekivanja i sada kada stanete, izložba je otvorena u rodnome gradu 20 godina, da ste sve prisutni, je li to to? To je to, to mi mogu reći, evo, kruna karijere, baš sam zadovoljna kako sve to izgleda, nisam očekivala, evo, da će se to tako biti. Jako mi je drago da ste uspjeli u svemu ovome ipak izdvojiti vrijeme i biti našom gošćom. Jer bila bi uistinu šteta da smo propustili ovakav razgovor. I znamo da ste umorni, znamo da ste pozitivno umorni, naravno. Ali mi vam želimo još puno izložbi. I to ne samo u Dubrovniku, Zagrebu, nego i diljem Lijepe naše i van granice Lijepe naše. A voljeli bismo vas susresti i na još jednoj, možda duploj obljetnici, ili da idemo po pet, kako se poslaži. Nikolina, hvala vam lijepa na razgovoru. Puno uspjeha. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste i ovoga puta odabrali biti uz emisiju Kulturni razgovor. Do nekog novog uvijek i samo kulturnog povoda. Srdačan pozdrav!